Poštovani gledatelji, dobrodošli u dnevni pregled na dan kad smo očekivali značajniju volatilnost s obzirom na objavu američkog indeksa potrošačkih cijena ili CPI, no dobili smo dosadu, što nije nužno loše. Danas izdvajamo. Tržište mlako reagiralo na dobre makropodatke. Plan B, pseudonimni tvorac najpoznatijeg modela predviđanja rasta Bitcoina, stock to flow-a, proglasio kraj bear marketa. CEO Grayscale-a pozdravlja prijave za ETF-ove. BTC nije manje cool zato što ga prihvaća TradFi, kaže Michael Sonnenschein. ARK Invest prodaje dionice Coinbase-a. Ima li razloga za paniku? Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. Tržište je, barem za sada, odreagiralo prilično mlako na ono što se nazivalo ključnim makroekonomskim događajem tjedna, dakle na objavu indeksa potrošačkih cijena ili CPI u SAD-u, koji je pokazao da se inflacija hladi bolje no što je bilo prognozirano. Podaci kažu da je inflacija pala cijeli postotni bod u odnosu na peti mjesec. Tako je rast cijena za prošli mjesec iznosio 3%, što je znatno hlađenje ako se usporedi s vrhuncom od 9,1% iz 2022. Što je možda još važnije, kreatorima monetarne politike u federalnim rezervama, temeljna stopa inflacije, dakle ona koja isključuje volatilni prehrambeni i energetski sektor, konačno se počela pomicati. Tako što je ove godine tvrdoglavo ostajala iznad 5%, konačno je s 5,3% u petom mjesecu pala na 4,8% u prošlom. Unatoč tome, tržišta, ali i Fed, ako je vjerovati nedavnim izjavama, i dalje predviđaju još jedno povećanje stopa kada se Federalni odbor za otvoreno tržište, ili FOMC, sastane kasnije ovog mjeseca. Alat CME-a FedWatch pokazuje 91,1% uvjerenja tržišta da će Fedov FOMC povećati stope na sastanku od 25. do 26. srpnja. Dakle, usporavanje inflacije vjerojatno neće biti dovoljno da zadrži federalne rezerve od novog povećanja stope ovog mjeseca, ali dio analitičara smatra da je to već uračunato te neće značajnije utjecati na tržište. Cijena Bitcoina, koja se veći dio proteklih dana kretala između 30 i 31 tisuću dolara, skromno je porasla na 30.900 dolara odmah nakon objave izvješća, ali je kasnije BTC reterirao i s dnevnim plusom od 0,7% u trenutku snimanja videa mijenja ruke po 30.756 dolara. Spomenut ću kako tu razinu oko 30.000 analitičari Glassnode-a vide kao točku ravnoteže koja često signalizira nadolazeću fazu akumulacije tijekom koje cijena još mnogo mjeseci ostaje sa minimalnim pomacima. Prema Glassnode-u će dakle biti poprilično monotono. No unatoč tome, opći je konsenzus da bull market dolazi 2024. A mnogi, poput tvorca Bitcoinovog stock to flow modela, poznatog kao Plan B, već sada proglašavaju definitivni kraj medveđeg tržišta. O tome više u nastavku. Dakle, Plan B, pseudonimni tvorac najpoznatijeg Bitcoin modela predviđanja rasta, stock to flow-a, uvjeren je da je bear market završio, pa je tako čestitao svojih više od 1,8 milijuna sljedbenika na Twitteru, što su preživjeli ono što je on nazvao najgorim bearom Bitcoina u povijesti. Kraj medveđeg tržišta potkrepio je 200-tjednim pokretnim prosjekom Bitcoina. Pa tako 200 week moving average pokazuje konstantan uzlazni trend i cijenu Bitcoina koja se trenutno zatvara iznad linije tog trenda. Treba reći kako već otprilike 3 tjedna cijena Bitcoina odražava stabilan hod oko psihološki važne razine iznad 30.000 dolara i to unatoč čestim izazovima i neizvjesnostima na tržištu. Uvjerenje da je bear gotov pojačano je brojnim pozitivnim vijestima povezanim s vodećom kriptovalutom. Pa je tako MicroStrategy nastavio sa svojom akumulacijom, što predstavlja pokazatelj povjerenja drugim tvrtkama s Wall Streeta, ali i institucijama koje možda razmatraju poduzimanje sličnih poteza. A kao što već valjda svi znaju, tijekom proteklih nekoliko tjedana došlo je i do ponovnog pokretanja interesa za spot BTC ETF-ove, a pompu je potaknuo američki investicijski div BlackRock. Odobrenje bi značilo priljev institucionalnih milijardi u kriptosektor.
no ima i još pokazatelja koji sugeriraju da je bear gotov. Tako se primjerice smanjuje posjed stablecoina među kriptoulagačima s obzirom da ih pretvaraju u Bitcoin i Ether, grabeći te kriptovalute, što pak ukazuje na veći apetit za rizik. I još jedan indikator, ne manje važan, pokazuje da je bilanca Bitcoina na centraliziranim kriptoburzama pala na najnižu razinu u 5 godina, što znači da ulagači povlače svoje tokene. Drugim riječima, većina investitora u Bitcoin pozicionira se za porast cijena BTC-a u nadolazećim mjesecima. Nedavni tsunami prijava za spot Bitcoin ETF treba promatrati kao trenutak validacije za vodeću kriptovalutu, rekao je u intervju za CNBC izvršni direktor Grayscale-a Michael Sorenshine, odbacivši ideju da je ulazak BlackRocka u utrku za Bitcoin ETF doveo do toga da BTC retailu više nije cool. Vidjeti doslovno najvećeg upravitelja imovinom na svijetu kako se javno obvezuje na unapređenje svojih kriptonapora samo pridonosi valjanosti klase imovine i izdržljivosti koju ta imovina ima, kaže Sorenshine. Podsjetimo, u samo posljednja 4 tjedna najmanje 7 velikih institucionalnih tvrtki, uključujući BlackRock, prijavilo se za spot BTC ETF u Sjedinjenim Državama. Ako ETF-ovi budu odobreni, i institucionalni i maloprodajni ulagači u SAD-u imali bi jednostavan zakonski usklađen način izlaganja BTC-u, a da kriptovalutu zapravo ne posjeduju. Omotač ETF-a je isproban i djeluje, te je postao pristupna točka za toliko različitih aseta, bilo da se radi o robi ili dionicama. A Bitcoin je imovina koja ne nestaje. Ulagači žele i zaslužuju pristup BTC-u, rekao je Sorenshine. Njegov Grayscale pak nudi američkim ulagačima zaobilazan način da se izlože Bitcoinu, omogućavajući im da trguju udjelima putem Grayscale Bitcoin Trusta, ili kraće GBTC-a. Međutim, tvrtka GBTC također želi pretvoriti u spot Bitcoin ETF, no Gary Gensler za sada ne da. Stoga u 6. mjesecu 2022. Grayscale podnio tužbu protiv Komisije za vrijednosne papire i burzu SAD-a zbog odbijanja prijave iz 2021. za konverziju GBTC-a u spot BTC ETF. Ako budemo uspješni u tom izazovu, zapravo postoje milijarde dolara ulagačkog kapitala koji bi se kroz to oslobodili, zaključuje Sorenshine. Dakle, doista će biti zanimljivo promatrati što će se događati s cijenom BTC-a ako ili kada spot ETF-ovi budu odobreni. ARK Invest, koje vodi Cathie Wood, prodao je 135.152 dionice Coinbase-a u vrijednosti od cirka 12 milijuna dolara, nakon što je objavljeno da je ta kriptoburza sklopila sporazum o dijeljenju nadzora s 5 podnositelja zahtjeva za spot BTC ETF-ove. Naime, dionice Coinbase-a porasle su gotovo 10% u utorak nakon te objave. Prethodno je Komisija za vrijednosne papire i burzu, SEC, zaključila da su upravo ti sveobuhvatni sporazumi o dijeljenju nadzora ključni za dobivanje dozvola za spot Bitcoin ETF-ove. Ta razina cijene Coinbase-ove dionice od $89.15 najviše od 8. mjeseca 2022. Od početka godine dionice najveće američke kriptoburze rasle su čak 165%. Zanimljivo, rast nije zaustavila ni tužba SEC-a od prošlog mjeseca, jer samo od tada dionica burze, koja je izlistana pod tikerom Coin, rasla je 72%. Inače, ARKov Innovation ETF smanjio je svoj udio u dionicama Coinbase-a prvi puta od 26.7. prošle godine. ETF trenutno drži dionice Coinbase-a u vrijednosti od 711 milijuna dolara, što čini 8,25% njegovih ukupnih posjeda. Rasprodaja je naravno potaknula mnogo špekulacija i upitnika na širem kripto tržištu. Svi se pitaju zna li Cathie Wood nešto što oni ne znaju, predviđa li pad kripta pa onda i dionica Coinbase-a. Ima li Cathie Wood insajderske informacije oko tijeka spora sa SEC-om koje ne sugeriraju povoljan ishod? No dok ti neki ovo vide kao iskazivanje nepovjerenja spram Coinbase-a, brojni analitičari smatraju da nema razloga za uzbunu i ukazuju da je ARK Invest poznat po iskorištavanju povremenih uspona i padova dionica Coinbase-a. Dodatno, dio ulagača vjeruje da bi dionice Coinbase-a mogle porasti u srednjoročnom razdoblju upravo zbog najnovije povezanosti burze sa utjecajnim tradicionalnim financijskim igračima,
ali su pak izrazili oprez u pogledu kratkoročnih izgleda, a to korespondira s Arkovim potezom. Dakle, sada su prodali i čekaju novi dip. Još jedan razlog zašto se mnogi ne zabrinjavaju oko rasprodaje je taj što likvidirani iznos predstavlja samo oko 0,14% ukupne količine dionica Coinbase-a u Arkovom fondu. Dakle, Cathy Wood je najvjerojatnije jednostavno iskoristila priliku i uzela nešto profita. I s ARK Investom i Coinbase-om došli smo do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako ste izdržali s nama, stisnite like, komentirajte video, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!